Dobrodošli u još jednu epizodu CroOpsa. Budući da smo se u proteklih nekoliko epizoda najviše bavili konkretnom borbenom tehnikom, ovaj put ćemo uzeti jednu širu sliku, odnosno proći ćemo oružane snage jedne države, konkretno Austrije. Ona nam je zanimljiva ne samo zbog povijesnih veza sa Hrvatskom, nego i zbog usporedivosti austrijskih oružanih snaga i hrvatske vojske u veličini, kao i nekim zanimljivim rješenjima koje Austrija koristi, a koje bi svakako bilo korisno razmotriti iz hrvatske perspektive. Također, Austrija je članica Europske unije, ali nikad nije bila članica NATO-a, odnosno uvijek se za svoju obranu oslanjala na vlastite sposobnosti, no prvenstveno je koristila zapadnu tehniku europskog, američkog porijekla. Austrijska vojska je dakle usmjerena na zaštitu teritorijalnog integriteta i suvereniteta Austrije, ispomoći državnim institucijama u slučaju nepogoda i različitih incidentnih situacija, te sudjelovanju u mirovnim operacijama, gdje može kontinuirano održavati i opskrbljivati oko 1100 svojih vojnika. No, u proteklim je godinama, unatoč različitim planovima razvoja, primijećeno jedno opadanje sposobnosti i prenapregnutost oružanih snaga s obzirom na broj vojnika koje Austrija ima u međunarodnim mirovnim operacijama i budžeta s kojim država raspolaže te planiranim obučnim aktivnostima koje se provode kroz godinu, pa se to namjeravalo prvo riješiti sa smanjivanjem tehničkih sredstava u oružanim snagama, da bi se na kraju ipak usmjerilo više novca u provođenje obuka, usavršavanje zapovjednih sustava i obavještajnog sustava. U aktivnoj službi Austrija ima oko 21.000 vojnika, no tome treba pribrojiti i izuzetno robustan sustav obveznog služenja vojnog roka, koji pruža mogućnost aktivacije oko 150.000 pričuvnika, koji su svi prošli obveznu 6-mjesečnu vojnu obuku. Nakon služenja obveznog vojnog roka, svi pričuvnici redovno prolaze i obuku osvježavanja znanja i vještina, koju godišnje prođe oko 12.000 pričuvnika. Sve to skupa Austriji daje jedan zaista impresivni mobilizacijski potencijal i njihov pristup obveznom služenju vojnog roka je nešto što bi se svakako trebalo razmotriti kad govorimo o potencijalnom vraćanju obveznog vojnog roka u hrvatsku vojsku. Osnovne manevarske snage austrijske vojske čine 4 brigade. Jedna oklopno mehanizirana, u kojoj se nalazi i jedina tenkovska bojna austrijske vojske, zatim jedna brigada mehaniziranog pješaštva, te 2 lake pješačke brigade, od kojih je jedna planinska. Tenkovska se bojna oslanja na danas već zastarjele Leopard 2 A4 tenkove i zanimljivo je primijetiti da je manja od tenkovske bojne gardijske oklopno mehanizirane brigade hrvatske vojske, u kojoj sam nedavno i bio u posjeti. No, s druge strane, mehanizirano pješaštvo je opremljeno zaista izuzetnim borbenim vozilima pješaštva Askod Ulanima, koji su razvijeni u suradnji Austrije i Španjolske, a u upotrebu su uvedeni početkom 2000-ih. 2 teške brigade su jedine postrojbe koje imaju svoje topničke bojne i one se oslanjaju isključivo na sada već zastarjele američke samovozne haubice M109 od 155 mm, dok se ostatak manevarskih snaga uglavnom oslanja na minobacače. Austrijska vojska se tako praktički isključivo oslanja na samovozno topništvo, što je s jedne strane zanimljivo i potencijalno primamljivo, no s druge strane isto tako nema nikakve samovozne višecjevne lancere raketa, a nema ni vučno topništvo koje je za brdski teren itekako pogodno, posebno ono manje kalibra. Austrija je inače posljednja europska zemlja čije snage koriste jednobojnu borbenu odoru, onu divnu nijansu smeđe maslinaste, no i to polako se primiče svom kraju jer je odabrana nova prikrivna šara koja se polako uvodi, no to će sigurno potrajati još dosta godina. A sada, prije nego prijeđemo na zrakoplovstvo, pozvat ću vas da se pretplatite na kanal i uključite notifikacije tako da dobijete obavijest svaki put kad izađe nova epizoda. Lajkajte i dijelite video te naravno komentirajte, budući da mi sve to itekako pomaže da nastavljam stvarati sadržaj. Ako ste u mogućnosti, naravno možete me i izravno poduprijeti putem Patreona, za što sam link stavio u opisu ovog videa. Austrijsko je ratno zrakoplovstvo podijeljeno u 3 krila. Imamo krilo za zračnu potporu i helikoptersko krilo, čije su eskadrile opremljene s helikopterima Black Hawk i OH-58B Kiowa. Dodatne eskadrile su opremljene i sa helikopterima AB-212 i helikopterski kapaciteti se koriste i za civilno traganje i spašavanje.
dok transportna komponenta s fiksnim krilima se oslanja na avione PC-6, koji su laki transportni avioni, i na 3 komada C-130. Glavna borbena komponenta je treće krilo, odnosno krilo za nadzor zračnog prostora. Ono raspolaže sa 2 eskadrile Eurofighter Typhoona i jednom eskadrilom školsko-borbenih Saab 105. Ti se školsko-borbeni mlažnjaci često koriste u zadaćama zaštite zračnog prostora, a zanimljivo je i da su 2 105-ice prepratile MiG-21 Rudolfa Perešina kad je prebjegao u Austriju, a koji je Austrija prošle godine ipak prepustila Hrvatskoj u zamjenu za jedan naš MiG-21 bis. Razlog korištenja Saaba 105 u zaštiti zračnog prostora su enormni troškovi Eurofighter Typhoona, koji su još tome serija 1, što znači da nemaju praktički nikakve sposobnosti djelovanja po kopnenim ciljevima, te ih Austrijanci drže naoružanim sa samo minimalnim brojem raketa kratkog dometa sa infracrvenim navođenjem Iris-T. I često se mogu vidjeti fotografije austrijskih Eurofightera kako lete sa samo jednom jedinom raketom. No, dio razloga za to možda leži i u austrijskom državnom ugovoru o nezavisnosti iz 1955. koji je ograničavao cijeli niz oružja koje Austrija smije imati. Članak 13 tog ugovora tako je zabranjivao neke stvari koje i nemaju pretjeranog smisla, kao što su podmornice i torpeda, ali i nuklearno oružje te navođene rakete, bilo da je riječ o raketama zrak-zrak ili zrak-zemlja. Austrijski parlament je to izmijenio tek 1993. kada su konačno naručene prve navođene rakete, američki AIM-9 Sidewinderi. No, dosta sad ove male digresije. Ukratko, nabavom Eurofighter Typhoona Austrija je značajno smanjila svoje sposobnosti, odnosno kapacitete svog borbenog zrakoplovstva. Budući da su njima zamijenjeni lovci F-5 Tiger II, a koji su pak bili samo privremeno rješenje koje je zamijenilo stare Saab 35 Draken. U postupku nabave koji je doveo do kupovine Eurofightera, prvo se odustalo od većeg broja aviona koji bi bio potreban za sposobnost izvršavanja ofenzivnih borbenih operacija, onda se pristalo na izvođenje samo defenzivnih borbenih operacija, za što su bila potrebna 24 aviona. Onda je na kraju to srezano na 18 zbog toga koliko su Eurofighteri skupi, da bi na kraju i tih 18 bilo srezano na 15. Ukratko, jedna situacija u kojoj nitko nije bio baš pretjerano sretan, a jedan od faktora zbog kojih se Austrija odlučila na Eurofightere je bila i abnormalno visoka cijena koju je Švedska tražila za svoje Gripene, što je izgleda nekakav švedski obrazac ponašanja. Možda je to nešto o čemu bi mogli malo razmisliti pa ga probati promijeniti, jer kad uspiješ otjerati mušteriju koja je par desetljeća koristila tvoj prijašnji borbeni avion, onda stvarno impresivno. No, nisu se dakle Austrijanci pretjerano usrećili ni sa Eurofighterom, odnosno toliko se nisu usrećili da će ih u narednih nekoliko godina ići zamijeniti sa nekim drugim tipom borbenog aviona, jer ih je naprosto preskupo održavati. Zanimljivo je da se Austriji, između ostaloga, dok je trajao hrvatski postupak nabave borbenih aviona, odnosno nakon što je već izabran F-16 Barak, da je Izrael Austriji ponudio upravo Barake da bi zamijenila Eurofightere. I koliko god za Austriju situacija u zraku djelovala ozbiljno, ni protuzračna obrana nije pretjerano većih kapaciteta. Austrijski sustav protuzračne obrane, Goldhaube, odnosno zlatni šešir, sastoji se od lakoprijenosnih raketnih sustava Mistral, vrlo kratkog dometa i 35 mm topova, te naravno mreže radara, odnosno to je njegova kopnena ili zemaljska komponenta. Dakle, zanimljivo je primijetiti da jedna bogata Austrija u pitanju sredstava protuzračne obrane stoji jednako, ako ne i lošije, od hrvatske vojske, posebno kad imamo na umu da Austrija nije članica NATO-a. Austrijska vojska također ima i specijalne postrojbe, Jagdkommando, koji se sastoji od 2 grupe specijalnih snaga koje su osposobljene za konvencionalno i nekonvencionalno ratovanje, obučavanje prijateljskih snaga, protuterorizam te sudjelovanje u mirovnim operacijama, gdje često sudjeluju na istim lokacijama na kojima su raspoređene i redovne austrijske snage, pa su tako bili aktivni na Balkanu, Bliskom istoku i u Africi. Kad gledamo cjelokupnu sliku,
Austrijska vojska je, s obzirom na to koliko je Austrija bogata kao država, iznenađujuće mala i relativno ograničenih sposobnosti, posebno kad govorimo o ofenzivnim kapacitetima. Dakako, tu postoje i povijesni i politički faktori koji su ograničavali razvoj tih sposobnosti, no ipak je zanimljivo u kolikoj mjeri su u austrijskoj vojsci zastupljeni sustavi koji više nisu vrhunac tehnologije. Ta snažna obrambena orijentacija i doista golemi bazen pričuvnika iz kojeg se može privlačiti ljude u sustav u slučaju potrebe ili neposredne ugroze daje Austriji zaista impresivne obrambene kapacitete, posebno u kombinaciji sa složenim planinskim terenom. U komentarima mi recite što vi mislite o austrijskoj vojsci i onda se vidimo u idućoj epizodi Cro Opsa.